Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Analiza poslovanja gospodarstva Brodsko-posavske županije u 2013. godini bila je središnja tema posljednje sjednice Županijske skupštine prije ljetne stanke. S negativnim pokazateljima i materijalom koji je prošlog tjedna bio na GSV upoznali su se i županijski vijećnici. Poražavajuće brojke po većini pokazatelja nisu dozvolile ništa drugo osim suglasja kako je stanje izuzetno teško. SDP poziva na politički konsenzus kako se ne bi raspravljalo o posljedicama već o mogućim rješenjima. Međutim, u praksi to ide nešto drugačije. Posebice kada je državna vlast u pitanju. To se ističuje u HDZ-u najbolje vidi kroz primjer Luke Broda. Luke od državnog interesa od koje se očekuje da bude zamašnjak ovdašnjeg gospodarstva. I načini financiranja, između ostalog kreditna zaduženja koja se stavljaju pred Luku i tako dalje, smatramo da su loše rješenje, tim prije, a smatramo da je loše rješenje zbog toga što odaju neravnomjernu brigu države o svim područjima Hrvatske. Naime, za ovakve i slične projekte, osobito za projekte brodogradnje, mnogi su drugi dobivali veoma, veoma izdašno sredstva i smatramo da je i ovaj potez trebao biti do kraja financiran od strane države. Policijska uprava Brodsko-posavska jučer je pred novinare izašla s podacima o stanju sigurnosti u prvih 6 mjeseci ove godine. Promatrajući spomenuto razdoblje, u policiju su zadovoljni, iako se i dalje bilježi rast kaznenih djela krađa i teških krađa. Ističu kako se na neke od njih može i preventivno djelovati, i to na način da se pripazi na stvari ostavljene u kafićima na stolu, da se ne ostavlja upaljen automobil kao ni vrijednosti u njemu bez nadzora. Zabrinjava sve veći broj teških krađa u kojima se nerijetko prijeti oružjem, provaljuje obiteljske kuće i nasilno otima tuđa imovina. Policija će i nadalje raditi kako na prevenciji, tako i na otkrivanju počinitelja ovih, ali i ostalih kaznenih djela, kako bi građani i njihova imovina bili još sigurni. Policijska uprava stanje sigurnosti na području policijske uprave cijeni zadovoljavajućim, a policijski službenici kriminalističke, temeljne, granične, prometne i interventne policije poduzimaju sve mjere na otkrivanju počinitelja kaznenih djela po nepoznatom počinitelju, na zadiranju u tamnu zonu kriminaliteta, a isto tako i na prevenciju kaznenih djela i prekršaja koristeći sve raspoložive ljudske i tehničke resurse koje su nam na raspolaganju. Najveća problematika nam se odnosi na kaznena djela u strukturi općeg kriminaliteta, dakle prednjače imovinska kaznena djela. Teške krađe su u porastu, krađe su u padu. Primjerice, krađe iz otključenih kuća, krađe iz otključenih automobila, iz trgovina, u unutrašnjosti trgovine, odnosno sa parkirališta ispred, iz vozila i sa bicikla čak kupljene robe i tako dalje, u povećanju, u blagom povećanju. I ove godine na Brodskom glazbenom ljetu Brođanima će se predstaviti međunarodni ansambl Ethno Croatia on the Road. Riječ je o ansamblu sastavljenom od mladih glazbenika koji sa sobom donose dijelić tradicijske kulture svog zavičaja i zajedno sa prijateljima iz cijelog svijeta svoju glazbu prezentiraju publici. Ovogodišnji koncert održat će se večeras u 21 sat na ljetnoj pozornici ispred kazališno-koncertne dvorane. U slučaju kiše program će biti održan u kazališno-koncertnoj dvorani Ivana Brlić-Mažuranić. Nakon što su seniori i veterani tenis kluba Brod osvojili prva mjesta u natjecanjima 3. lige Istok za regiju Slavoniju i Baranju, što je po prvi puta od osnivanja kluba, još jedno lijepo priznanje stiglo je ovih dana. Naime, trener tenis kluba Brod Ivan Škrinjar postao je voditelj stručne komisije za Slavoniju i Baranju te trener reprezentacije Hrvatske do 12 i 14 godina starosti. Poziv Škrinjaru je i veliko priznanje tenis klubu Brod koji je tako po prvi puta u povijesti dobio svog trenera u jednoj od državnih selekcija. Ivan je jučer otišao na svoju prvu akciju za reprezentaciju i to u talijansku Brešu u kojoj vodi kao glavni trener dječake do 14 godina na tamošnjem vrlo jakom kupu nacija. Probat ćemo tamo napraviti neki rezultat. Kad se vratimo, ja se nadam da ćemo se vratiti sa dobrim rezultatima. Ali inače, hrvatski tenisači su jedni od talentiranijih u Europi, tako da bez obzira što smo mali, uvijek idemo na neka najviša mjesta gore.
Do kraja dana očekuje nas promjenjivo i nestabilno vrijeme, mjestimice s kišom ili pljuskovima praćenim grmljavinom. Puhaće slabi povremeno umjeren sjeverni i sjeveroistočni vjetar. Najviša dnevna temperatura zraka uglavnom od 23 do 28 Celzijevi stupnjeva. Bilo je to sve što smo pripremili u ovom pregledu vijesti. Hvala za pozornost. Lijep pozdrav.